Misija AstraZeneca jeste isporučivati inovativne lijekove koji menjaju ishod liječenja u onkologiji, ali i u kardiovaskularnim, bubrežnim, metaboličkim bolestima, respiratornim, imunološkim, pa čak i retkim bolestima. Naš cilj je u Hrvatskoj jasan: osigurati da bolesnici pravodobno dobiju odgovarajuću terapiju. Mi se oslanjamo na znanost i istraživanje, donosimo lekove koji produljuju preživljenje i znatno poboljšavaju kvalitetu života. Ključni izazovi ostaju brzina i jednakost pristupa liječenju u usporedbi sa tržištima EU, koje brže prihvaćaju inovacije, postupci za uvrštavanje lijekova na liste i administrativni rokovi se u Hrvatskoj mogu značajno produljiti pre nego što pacijenti ostvare pristup već odobrenim lijekovima na razini EU. Stoga sustavno sarađujemo s lokalnim institucijama i tijelima vlasti, ključnim stručnjacima i dionicima u zdravstvenom sustavu te nevladinim organizacijama kako bismo doprinosili održivom zdravstvenom ekosustavu koji osigurava jednak i brz pristup inovativnim lijekovima za sve. Hrvatska pritom ima elemente izvrsnosti na razini usporedbe s drugim državama, poput nacionalnog programa probira raka pluća, koji je prepoznat kao primjer najbolje prakse u Europi. U kombinaciji sa suvremenom dijagnostikom i pravodobnim pristupom ciljanim lijekovima, pravovremeni probir bolesnika omogućava dijagnozu bolesti u ranom stadijumu, gde je bolest potencijalno izlečiva i konkretan primjer je rak pluća. Ovdje vidimo značajnu priliku kontinuirano jačati zdravstvenu pismenost stanovništva i podsjećati da prevencija i redoviti pregledi spašavaju života. Inovacije su pokretač suvremenih društava, a brzina razvoja lijekova posljednje desetljeće iznimno je ubrzana. U našoj industriji inovacije omogućuju precizniju dijagnostiku, učinkovitije i ciljane terapije te bolju kvalitetu života. Od ciljanih lijekova s jedne strane i staničnih i genskih terapija sve do digitalnih alata za daljinsko praćenje ishoda lečenja bilježimo merljiva i značajna poboljšanja u stopama preživljenja i u kvaliteti života bolesnika. Kako bismo te koristi brže doveli do bolesnika, potrebni su predvidljivi procesi na razini države koji omogućavaju pristup lijekovima s jedne strane, ali i snažna klinička istraživanja i kooperativni model rada sa zdravstvenim institucijama s drugim. Gledajući unapred, istraživanje, dijagnostika, integrirani putevi skrbi, potpomognuti umetnom inteligencijom, skratit će vreme od laboratorijskog istraživanja lijekova do samog lečenja bolesnika. Naša predanost inovacijama prepoznata je u nedavno objavljenom IDEA Innovation Indexu koji meri inovativnost farmaceutskih kompanija, gde je AstraZeneca zauzela drugo mesto, što potvrđuje produktivnost istraživanja i razvoja lekova i značajan iskorak u svim terapijskim područjima. Nakon svega navedenog sažet ću ovako. Usmjereni smo na to da hrvatskim bolesnicima omogućimo raniji, održiv i pravedan pristup inovativnim lekovima uz sustavne merenja ishoda kako bismo pokazali da inovativni lekovi izravno poboljšavaju živote bolesnika.